Danas vam donosim nevjerojatno otkriće europskog nogometa i vjerujte mi, izravno je povezano s našim voljenim Hajdukom iz Splita. No prije nego što otkrijem ime ovog mladog talenta koji oduševljava Talijane, želim vas zamoliti da se pretplatite na naš kanal kako ne biste propustili nijednu ovakvu novost. Sada, pređimo na bitno. Zamislite samo, talijanski nogomet je uzbunjen zbog igrača koji blista na terenu. Mlad je, talentiran i ima svijetlu budućnost ispred sebe. A pogodite odakle dolazi. Naravno, iz našeg voljenog Hajduka iz Splita. Taj majstor koji privlači pažnju svih je Mate Antunović. Da, dobro ste pročitali, naš čudo od djeteta sjaji u Monzi, talijanskom klubu iz prve lige, gdje je nedavno poslan na posudbu. I pogledajte ovo, Monza čak ima opciju otkupa kako bi osigurala ovaj talent trajno. Mateov učinak je toliko impresivan da ga novinari Tutto Mercato ne prestaju hvaliti. Ističu njegovu vještinu na terenu, s 2 gola i 1 asistencijom u posljednjim utakmicama. Stvarno je zapanjujuće. I ono što čini sve još nevjerojatnijim je da je Mate već igrao protiv jakih momčadi poput U19 Manchester Citya i Borussije Dortmunda u UEFA Youth ligi. Drugim riječima, ne plaši se pred velikim imenima europskog nogometa. Ovo ulaganje u talent Matea Antunovića pokazuje da talijanski nogomet prati mlade talente i vjeruje u njihov potencijal. To je jedinstvena prilika za našeg dečka da pokaže svoju vrijednost i krene sjajnim putem u Serie A. Budite u tijeku, navijači! Budućnost Matea Antunovića je obećavajuća, a mi ćemo pažljivo pratiti svaki korak ovog genijalnog igrača. Dakle, ne zaboravite se pretplatiti na kanal, stisnuti like i podijeliti s prijateljima. Do sljedećeg puta, s još novosti o našem Hajduku iz Splita.